Na pola puta između Zagreba i Rijeke smjestio se najzeleniji predio Hrvatske, Gorski kotar. Bajkovita destinacija otkriva kako je živjeti za prirodu i uz prirodu, a mudrost lokalnog stanovništva i skriveni zakuci u kojima su šume zelenije, a potoci čišći, otvaraju se na svakom koraku. Mjesto gdje se bogata povijest zrcali mnogobrojnim dvorcima. Okusi autohtone hrane šire se šumama u kojima možete sresti medvjeda, a osvježenje potražiti u najbistrijim rijekama. Dobrodošli u Gorski kotar. Nema kneževske ni grofovske obitelji u Hrvata čije bi vladanje bilo veliko i prostorno kao što je bio posjed knezova Zrinskih i Frankopanskih. Već stoljećima hrvatska je povijest bez njih nezamisliva. Znači, mi ovdje nudimo uglavnom informacije o cijelom području grada Čabra. Sada smo recimo napravili i aplikaciju Guide for You, a striktno ovdje im nudimo znači posjet samog dvorca gdje im ispričamo o toj povijesti, kako se tu to sve razvijalo. Imamo znači jednu zavičajnu zbirku i na vrhu imamo jednu vrijednu zbirku Vilima Svečnjaka koji je bio znači jedan od poznatijih impresionista 20. stoljeća. Situacija je malo specifična jer ovdje su bili znači grof Petar Zrinski, a on je bio normalno oženjen za Katarinu Frankopan, i tako je on došao do ovog posjeda zapravo i tu je ta poveznica zapravo Zrinskog sa Frankopanima u ovom području. A ovaj prostor, odnosno njegovo vlasništvo, bilo je znači skroz tu od Čabra pa dole do Novog Vinodolskog. Neki kažu da se ta loza širila dalje, međutim u cilju je bilo u ono vrijeme da se loza jednostavno prekine, pa su tako recimo njegovu ženu zatvorili u samostan kao i kćer, kako ne bi mogli imati potomke, a i njegovog sina su bili optužili isto za izdaju koji je isto umro u zatvoru i poludio. Mi nećemo poluditi. Vrijeme je da upoznamo najveću zvijezdu Gorskog kotara, medvjeda. Iako je svojom pojavom pomalo zastrašujući, medvjed u raznim kulturama označava ljubav. Ovdje je ljubav uzajamna, pa nije teško naletjeti na medvjeda koji velikodušno dočekuje ljude i još ponosnije pozira u svojem prirodnom staništu. Poružajte se strpljenjem i očekujte nezaboravno iskustvo. Ja želim ovu priču prezentirati ljudima koji cijene prirodu. Ja svakodnevno dolazim u šumu, hranim ih sa malom količinom hrane, ne želim da oni steknu ovisnost, da budu ovisni o meni, oni se moraju ipak sami boriti za sebe. I evo, jednostavno su osjetili da im ja ne prijetim kao opasnost, stvorila se neka ljubav, stvarno uzajemno poštovanje i to je stvarno nešto što je neprocijenjeno. Uvijek postoji doza straha i to je jako dobro i mora biti to. Ipak zvije, dobro ste to rekli, ali prilikom samog odlaska na avanturu popričamo sa gostima, objasnimo im pravila ponašanja, šta se smije, šta se ne smije i pokušavamo ih smiriti. I problem znači na kraju sam odlazak iz lokacije, kako sada izaći iz lokacije, iz ove kućice, a medvjed je recimo tu vani. Tako da strah uvijek postoji. Znači preko 95% gostiju su sami stranci, znači Nizozemci su fascinirani sa tim, Francuzi, Italijani, Njemci. Znači dolaze ljudi ne samo iz Europe, nego iz maltene iz čitavog svijeta. Ne znam hoće li medo plivati, ali vi svakako za vikend u Gorskom kotaru pripremite i kupaći kostim i uživajte na nekom od kupališta. Mi predlažemo predivni Klanac. Kupalište je svih ovih godina dakle već u funkciji na način da se koristi evo ovako poluuređeno, ja bih rekao, međutim sa velikim brojem kupača, ljudi i izletnika. Dakle, Severin je nekad bio tranzitno područje i tu su se zaustavljali gotovo svi putnici koji su išli od kontinenta prema moru. Dakle, ovo područje je još uvijek dosta bogato restoranima na tom području. Ljudi uz to što dolaze u te restorane, pogotovo u ljetnim mjesecima, kupa im koristi zaista za jednu dobru ovako priliku da se ljudi tu odmore, raslade. Ako gorsko-kotarski medo uživa u šumskim bobicama ili pastrvi, što tek čeka nas koji smo sad već itekako ogladnili? Lovački gulaš, šumske bobice, medvjeđi luk, riječna riba, samo su dio slasne priče. Pa Gorski kotar je u posljednje vrijeme dosta gastro procvao i mislim da se dosta i čuje za hranu Gorskog kotara. Gorski kotar je karakterističan evo za jela divljači, za gulaš, za pastrvu, jela koja proizlaze znači koja dolaze iz onoga što beremo. Pa ljubav prema hrani ovog kraja u stvari dolazi od ljubavi prema kraju u kojem živim. I kad živite ovdje onda nekako svu tu ljubav i prema kraju i prema tim prirodnim ljepotama pretočite evo i u kuhanje. Nakon što smo ga i sami upoznali, razumijemo zašto se Gorski kotar toliko voli. Dobrodošli!